Cijenjeni gledatelji, dobra vam večer. Vi pratite emisiju Kulturni vrtuljak. Moj večerašnji gost je Nikola Grubić, predsjednik Društva za očuvanje šibenske baštine Juraj Dalmatinac. Nikola, dobra ti večer i dobro mi došao u emisiju. Dobro večer i hvala na pozivu. Nikola, otkad postoji društvo? Društvo za očuvanje šibenske baštine postoji od 2011. godine. Uh-huh. Osnovano u Hrvatskom narodnom kazalištu, šibenskome. Osnovano je već 10 godina. 10 godina brodi bez stajanja, sa raznim projektima, sa našim sugrađanima, s našim članovima. A na čiju inicijativu je osnovano društvo? Društvo je 2011. godine osnovano na inicijativu i prvoga predsjednika društva Hrvoja Zekanovića, uh-huh, i njegova ekipa koja je u tom trenutku bila oko njega. Oni su htjeli šibenske tvrđave staviti u revitalizaciju, dati novi sjaj, tako da je upravo i iz te želje za obnovom šibenskih utvrda se društvo i osnovalo. A koliko trenutačno brojite članova, otprilike? Pa brojimo negdje oko 400 članova, uh-huh, neki novi dolaze, tako da tu je neka brojka se vrti iznad 400 članova. Aha, kako se može postati članom? Pa na našim stranicama postoji upisnica, tako da svaki građanin, odnosno svak koji je zaljubljen u šibensku gradsku jezgru i koji prati naše projekte, naše rad, može ostaviti svoje ime, prezime, adresu, OIB, osobne podatke, uh-huh, mail adresu i tako, eto, tim načinom se postaje član. Imamo tu neku godišnju obvezu, da li si redovan ili nisi, uh-huh, plaćanjem članarine postaješ i redovni član, koja je u visini od 100 kuna još od 2011. godine. To je simbolično, znači? Pa tako je simbolično, samim time što se od tih sredstava dobije i časopis i ulaz na tvrđavu, tako da mislim da je to stvarno simbolična cijena, a i mi stvarno na te članove ta sredstva i potrošimo. Ti si evo predsjednik već drugi mandat, jel tako? Pa ja sam predsjednik već 8 godina. Aha. Prvo je bilo po statutu da se svake 2 godine se radio izbor novog predsjednika, smo to malo povećali na 4, tako, uh-huh, da evo 8. godina je mog mandata. Koliko te dozima vremena rad u društvu? Odnosno aktivnosti koje tamo provodiš. Pa kad nešto voliš, kad te nešto ispunjava, da niti ne gledaš, niti ne brojiš vremenski neki period koliko te to oduzima, jasno da smo svaki dan povezani sa članovima, s najužim krugom svojih prijatelja, tako da smo svaki dan smo u kontaktu, svaki dan se čujemo, ovisno i o projektu koji je trenutno u realizaciji, ali evo nas nekolicina, pa mogu reći da je to negdje 10 ljudi koje smo možda svaki dan u kontaktu, a 30-40 koji je na neki poziv za ovisno o projektu kojeg sam već spomenuo. Tako da je, ne bi došli do ovoga, ne bi ni opstali da nismo svakodnevno u kontaktima, da nismo svakodnevno u poslu oko društva. Znači, ipak je dosta zahtjevno, samo ne smetati, ajmo to tako reći. Tako je, zahtjevno je, ali kada realiziraš neke ciljeve, kad realiziraš neke projekte koje si započeo, onda kasnije to je plod toga rada i plod našeg djelovanja. Evo sad, teško je napraviti jedan kompletni presjek jer toga ima jako puno. Ajmo izdvojiti možda neke projekte koje ti možda prvi padnu na pamet od ovih koje ste već realizirali u nekakvom proteklom periodu i koji su završeni. Pa evo, kao što sam rekao na početku, mi smo započeli sa obnovom i revitalizacijom šibenskih utvrda od tvrđave Barone, a u suradnji sa gradom Šibenikom i ostalim partnerima. Svi znamo da je ona obnovljena, revitalizirana. Sveti Ivan je, evo, nadam se da će ove godine biti i obnovljen, da će još jedna tvrđava
ugledati svjetlo, obnovljena, ugledati svjetlo dana. Uh-huh. Tu je društvo dalo stvarno veliki obol u pripremnoj dokumentaciji, do ishodovanja dozvola, arheoloških istraživanja gdje je sudjelovalo stotine građana, prijatelja, partnera iz drugih udruga. To su nekako dva najznačajnija projekta s kojima smo počeli. Društvo je od samoga osnutka krenulo i sa ciklusom predavanja kojeg pretočimo svake godine u časopis Juraj. Evo, ove godine nam izlazi također jubilarni broj. Snimili smo dokumentarno igrani film povodom 950 godina grada Šibenika, tako u suradnji sa HRT-om, u produkciji sa HRT-om, tako da isto je to jedna velika stvar za društvo, a i za grad Šibenik. Dosta je tu projekata po pitanju šibenske gradske jezgre. Ona nam je sada stvarno nepresušni izvor naših projekata. Evo, možeš li nam malo reći što se trenutačno sve događa? Na čemu sve radite? Znači, znamo da je nedavno počela obnova početka ulice Jurja Dalmatinca, tako, ali ne samo to, tu ima još dosta toga na čemu radite. Tako je, od samog osnutka mi smo pored obnove tvrđave, pored časopisa Juraj, krenuli i sa obnovom šibenskih portala, odnosno arhitektonskih detalja gradske jezgre. Ovisno o sredstvima, odnosno o natječajima gdje se društvo prijavljivalo, tako smo i obnavljali te detalje. Do sad smo obnovili 5 arhitektonskih detalja od vojnog portala na Gorici, u Vodičkoj ulici jedan portal, na kući Jure Dalmatinca, reljef u samostanu Svetoga Frane, tako da smo, evo, prošle godine smo obnovili i kameno stubište na Dobriću i to je treba naglasiti da smo to radili u suradnji sa Umjetničkom akademijom iz Splita, gdje smo uključili i studente koji su to uređivali, odnosno revitalizirali uz pratnju svojih profesora, uz mentorstvo. Početkom ove godine započeli smo i sa obnovom, odnosno uređenjem najstarije ulice Jure Dalmatinca, koju ćemo urediti u dužini od 30 metara, a bit će uređen dva portala, grb i ostali svodovi, kao i zidovi koji su dosta i derutni, neke kamenje ćemo morati promijeniti, tako da se dosta radi. To ćemo napraviti u nekom roku od godine i po dvije dana, jer ne želimo u ljetnim mjesecima, dok traje sezona, nikakve radove održavati u toj ulici. Društvo je dobilo od grada Šibenika i prostor, jer svih ovih 10 godina mi smo sve svoje projekte, sva svoja druženja održavali po kućama, uredima, gradskoj knjižnici, muzeju, tako da sigurno da je to jedna stvar koja je društvu i falila. Svojim sredstvima to uređujemo. Vrijednost te investicije je oko 50.000 eura. Tu nam pomažu naši članovi, firme koje rade na području grada Šibenika, nešto kroz sredstva, nešto kroz materijal. Tu su se i članovi dosta uključili, imali smo i neke radne akcije, tako da to je jedna od investicija u gradskoj jezgri. Što još radite osim toga? Pored toga, društvo je već nekoliko godina provodi projekt arhitektonsko snimanje blokova u suradnji sa Ministarstvom kulture i konzervatorskim odjelom u Šibeniku. Zašto je to bitno? To je bitno iz razloga, svjedoci smo potresa koji su se dogodili u Sisku, Glini, Petrinji. I zašto to govorim? Jer da su oni gore imali baze podataka, odnosno tu dokumentaciju, u kraćem periodu bi se to moglo i obnoviti. Tako da društvo radi bazu podataka, odnosno dokumentira cijelu gradsku jezgru, tako da ne daj Bože da se to dogodi Šibeniku, da mi faksimilski možemo gradsku jezgru i obnoviti, a pored toga omogućujemo našim stanarima gradske jezgre, ukoliko žele obnoviti svoj objekt,
da taj snimak mogu predigniti u konzervatorskom odjelu u Šibeniku. Tako da je društvo dalo svoj doprinos i stanarima gradske jezgre. To je jedan značajan projekt. Pored toga radimo informacijski sustav gradske jezgre Šibenika, mapiranje svih objekata. Ovdje ću naglasiti da gradska jezgra Šibenik ima 93 bloka. Koliko ste do sada? Mi smo do sada snimili negdje oko 8. Uh-huh. To je opet ovisno koliko dobijemo sredstava od ministarstva. Kako izgleda to snimanje? Kulture. To je arhitektonsko i geodetsko. Arhitektonsko iznutra, geodetsko izvanka. Znači, točna pozicija sa svim etažama, sa svim sobama, sa svakim, doslovno svakim kamenom na tome objektu. Uh-huh. A pored toga radimo i informacijski sustav povijesne cjeline grada Šibenika, odnosno mapiranje svakoga objekta opisno i sa smjernicama što bi se na tome objektu smilo raditi, što se na tome objektu ne smije raditi, i to smo radili u suradnji sa društvom arhitekata. Tako da za svaki projekt koji društvo provodi, mi uključujemo struku, uključujemo šibenske udruge i firme koje su za to osposobljene. Koliko predviđate, na primjer, evo, ako je tih blokova, rekao si, koliko se kaže? 93. Aha, 93, a vi ste do sada 8 uspjeli. Mi smo do sada 8 uspjeli, s tim da su prijašnjim vremenima se također snimalo, ali ne, nisu digitalizirani. Tako da se i ti blokovi koji su ranije snimljeni trebaju se digitalizirati, i mislim da ako se bude išlo ovim smjerom, sigurno će nam trebati dugi niz godina da posnimamo, ali eto, stalno smo i u suradnji s Ministarstvom kulture, tako da vjerojatno očekujemo da ta sredstva možda budu izdašnija, pa da u što kraćem vremenskom periodu to i snimimo. A to nam je i neki početak da sutra možemo obnoviti i fasade, napraviti facelifting gradske jezgre. Kako se financirate, rekao si prije, od Ministarstva kulture preko, pretpostavljam, raznih natječaja, je li tako? Tako je, od samog osnutka. Prijavljamo se na niz natječaja, sve što je otvoreno za udruge. Grad Šibenik nam, evo, već 10 godina pomaže, odnosno sufinancira časopis Juraj, uh-huh. Županija također, Ministarstvo kulture i do Nacionalnog parka Krka. Prijavljamo se i na nacionalne firme, nacionalne zaklade, tako da pored toga dosta šibenskih firmi su prepoznali naš rad, tako da nam i oni pomažu. I evo, nešto ima, dobijemo nešto i od članarina, tako da su to sredstva s kojima organiziramo i određujemo naše projekte. A pored toga, članovi društva su stručni u svojim profesijama i pomažu u ostvarenju ovih naših projekata. A što se tiče monografije, o čemu se tu radi? Također, što se tiče monografije, mi smo opet u suradnji sa fotoklubom Šibenik, uh-huh. i turističkim vodičima pokrenuli projekt monografija Arhitektonski detalji, vrijednosti i obnove autora doktora Ive Šprljana, našeg konzervatora. Mi smo htjeli, pored cijele ove priče što radimo u gradskoj jezgri, od obnove, od snimanja, od mapiranja, htjeli smo napraviti jednu monografiju koja će sačinjavati sve te arhitektonske detalje grada Šibenika. Tako da organizirat ćemo i stručne ture sa našim vodičima. Ovo je samo jedan u nizu projekata koji određujemo sa turističkim vodičima. To su oprosti vodiči iz udruge Mihovilja. Tako je. A fotoklub Šibenik, svima nama poznat, oni su dali svoj doprinos kroz fotografiranje tih detalja. Monografija je, tako reći, realizirana. Čekuje se samo njezin print i prezentacija. Kada možemo to očekivati od prilike? Pa na proljeće sigurno će biti prezentirana. Ima li još neki projekt o kojem možda želiš razgovarati, a nismo
ga spomenuli? Pa evo, šta bi još nabrojao od projekata. Ovdje naglasio bi da naša predavanja su dosta posjećena. Naš časopis je doslovno smo sve podijelili, dosta je tražen, tako da kroz ovu godinu ćemo napraviti i reprint svih deset brojeva, tako da će građani moći dobiti jedan lijepi poklon u jednoj kutiji svih, to je negdje oko 500 stranica šibenskog štiva, gdje je sudjelovalo 50-ak profesora, doktora znanosti i svih onih osoba kojima je šibenska kulturna baština predmet njihovog djelovanja. E pa to je baš lijepo i super, čak i poklon nekakav eventualno. Pa to se može kroz poklon od reprinta časopisa do monografije, tako da društvo iza sebe, pored ovih projekata, ostavlja nešto, tako reći, papirnato, pa i ovaj dokumentarno igrani film 950 grada Šibenika, pored ovoga što uređujemo, što je revitalizirano. Pretpostavljam da ti je istovremeno i teško, ali da si ponosan na tu svoju ulogu koju igraš u društvu. Pa sigurno, kao predsjednik društva imamo i uspona i padova, svaki dan si u kontaktu, dosta projekata si prošao, neke i nisi, tako da u tim trenucima ponekad ti je teško, ali s obzirom na ekipu, odnosno članove, prijatelje koji sudjeluju u našem društvu, u našim projektima, stvarno nije teško biti na toj poziciji. Do predsjednika, tajnika, malog, velikog vijeća. Tako da, pored samih članova imamo dosta ljudi, partnera koji djeluju sa strane, koji nam pomažu. Evo, mogu reći da prošla godina sama ta proslava 10 godina djelovanja društva na trgu ispred katedrale Vijećnice je pokazala naše zajedništvo. Pokazala je da na tome nećemo stati, da idemo dalje, zajedno s našim gradom ćemo i dalje rasti, a to nije jedini takav event koje društvo imalo. Imalo je i proslavu za 5 godina našeg djelovanja na tvrđavi Barone, imali smo i na Svetom Mihovilu jedan, tako reći, event gdje smo zahvalili svima onima koji su sudjelovali u arheološkim istraživanjima na Svetom Ivanu, tako da eto i kroz te događaje, kroz te eventove, kroz ova predavanja se družimo i sve, tako, na taj način pokazujemo svoje zajedništvo i na samo tim pristupom možemo dalje ići. Evo, meni osobno moram reći, taj event je bio najbolji prošle godine, ako ne i zadnjih par godina. Proslava 10 godina društva. Super je bilo, stvarno organizirano i stvarno je bilo zabavno. Hvala lijepo. Mislim, s obzirom na okolnosti i COVID, nije ni bilo dosta tih događaja, ni koncerata, tako da eto. Ali zato sam i rekla i par godina unazad, jer stvarno je bilo super, atmosfera i sve. Baš je bilo super, sama ta večer i od naših gostiju koje su uveličali do glazbenog programa, do ljudi koji su nam pomogli kroz hranu, tako i cijeli taj vizual, ono, uređenje samoga trga, mislim da smo to napravili na jednome nivou, pa evo, to su dosta mediji popratili, tako da možemo biti sretni i ponosni na taj događaj, a do kraja godine dobili smo i nekoliko nagrada, plaketu grada Šibenika i nagradu Vicka Andrića od Ministarstva kulture, tako da nam to jako puno znači za daljnje djelovanje. Evo, čestitam u ime ekipe Televizije Šibenik. Zahvaljujem ti na gostovanju i želim vam puno uspjeha i sreće u daljnjem radu i s vašim daljnjim projektima. Hvala lijepa i hvala svim
našim članovima, našim partnerima, našim građanima koji nas podržavaju u našem djelovanju. Hvala još jedan put. Cijenjeni gledatelji, bio je to Nikola Grubić. Vi ste pratili Kulturni vrtuljak. Hvala vam na pozornosti i do sljedećeg susreta. Srdačan pozdrav.